Pozdrav! Tema današnjeg vloga je digitalna strategija i odakle krenuti. Odlučio sam se obraditi ovu temu u idućih nekoliko vlogova jer sam nedavno dobio upit jednog korisnika kojeg je zanimalo na koji način rasporediti resurse u digitali, koliko objavljivati na društvenim mrežama i sl. Ono što bih želio istaknuti je da ću isključivo pričati o primjerima iz prakse, a što se tiče ovih tehničkih detalja, to sve možete pogledati na Kontrinom blogu ili e-bookovima. Također, što se tiče same perspektive, znači pričat ću iz pozicije agencije prema klijentima. Naravno, sve su to stvari koje vi možete primijeniti u svom poslovanju neovisno o tom odnosu. Jednostavno, najlakše mi je pričati o tome jer se svakodnevno nalazim u tim situacijama. Svi nas pitate za društvene mreže jer ne znate što trebate. U pravilu jedno od učestalih upita koje dobijemo je: mi želimo ići na društvene mreže, tamo je naša konkurencija, tamo se nešto događa, mi želimo povećati prodaju i sl. Međutim, digitalni marketing nisu društvene mreže, već je jako važno postaviti stvari na potpuno drugačiji način. Stoga moramo krenuti sa setom određenih pitanja koje ja uvijek pitam naše klijente prije nego što im mogu dati konkretno rješenje. Moguće da društvene mreže nisu za vas, moguće da nemate dovoljno resursa i vremena. Stoga krenimo s nekim ključnim pitanjima. Koji je cilj društvenih mreža i što želite postići? To može biti poboljšanje komunikacije sa ciljanom publikom, to može biti povećanje prodaje vaših usluga i proizvoda ili preusmjeravanje korisnika na vašu web stranicu. Sve su to ciljevi koje postavljamo prilikom kretanja na društvene mreže. Drugo ključno pitanje koje si morate postaviti to je: tko vam je ciljana skupina i na kojem geografskom području ćete prikazivati oglase navedenoj ciljanoj skupini. Jako je važno da izdefinirate radi li se o muškarcima, ženama, u kojem rasponu godina i u kojim gradovima, odnosno mjestima ih gađate putem oglašavanja. Također, ovo napominjem, jako je važno jer ćete vidjeti kasnije kako se to odnosi i na same budžete. Koliki vam je mjesečni budžet za oglašavanje na društvenim mrežama? To se odnosi isključivo na zakup oglašavanja na društvenim mrežama. Znači u to ne ulazi content creation, ne ulazi support i sve ostalo. Jako je važno radi li se o budžetu od 2000 kuna mjesečno ili 10.000 kuna mjesečno. To opet proizlazi iz vaših ciljeva. Što imate više ciljeva, što su geografski čimbenici dosta širi, odnosno ako imamo velik broj gradova, ako imamo različite ciljane skupine, vi za sve to trebate puno veći budžet. I nerealno je očekivati da ćemo mi s budžetom od 2000 kuna imati 15 ciljeva, 25 gradova ili ne znam što već. Znači jednostavno stvari treba staviti u realni kontekst. Vi ćete putem oglašavanja na društvenim mrežama za određeni iznos dobiti određeni doseg, engagement, klikove i tako dalje. Nakon što smo definirali budžet za oglašavanje, jako je važno razmisliti o sadržaju. Postavlja se pitanje: imamo li sadržaj za društvene mreže? Naime, kreiranje sadržaja za društvene mreže u 2018. godini i 2010. godini to su u potpunosti dvije različite stvari. Prije ste mogli staviti Shutterstock fotografiju, napisati određeni copy i to je bilo to. Međutim, danas su se stvari bitno promijenile. Korisnici znaju prepoznati Shutterstock fotografije, jako je važna kvaliteta sadržaja jer i same platforme kroz svoje algoritme guraju kvalitetni sadržaj. Međutim, opet s druge strane, ako nemate oglašavanje, taj sadržaj neće doći do korisnika. Stoga je jako važno da razmislite imate li resurse unutar vaše tvrtke ili ćete angažirati agenciju. Ali svakako ako ulazite u ovaj dio, bez sadržaja vam to nema smisla jer ćete plasirati lošu stvar. Znači oglašavanje i kvalitetan sadržaj, to su dvije ključne stvari kod društvenih mreža danas.
Nakon što smo odradili ova određena područja, vjerojatno se vi pitate, ok, a koliki je to broj sati koji ulazi u tu cijelu priču. Gledajte, sve ove aktivnosti, oglašavanje, content creation, komunikacija, support mogu vam na mjesečnoj bazi oduzimati i do 50 radnih sati. Sada, za iskusne timove to je 50 sati, za neiskusne timove to može biti i duplo više. Stoga je jako važno staviti stvari u realni kontekst, jer svaka od ovih stavki oduzima vrijeme ili novac. Ili ćete platiti agenciji, ili ćete s druge strane uložiti svoje vrijeme. Priča o digitalnoj strategiji ne završava s ovim vlogom, već je ovo u stvari početak. Namjerno sam krenuo s društvenim mrežama, čisto da vidite kakva se problematika tu javlja, do kojih pitanja dolazimo, a u nastavku ću kroz nekakve druge primjere pokazati što još sve može utjecati na cijelu tu priču, kakva je uloga društvenih mreža u cjelokupnoj digitalnoj strategiji, možemo li bez društvenih mreža, na koji način koristiti Google AdWords, što kada web stranica nije dobra, u konačnici što kada šaljemo korisnike na tu web stranicu, a apsolutno nikakvi rezultati se ne događaju, što mjerimo, što radimo u toj situaciji. Također mi je cilj pokazati kako se cijela ta priča odvija u različitim industrijama, što to znači u turizmu, što to znači u prehrambenoj industriji, farmaceutskoj industriji i nizu drugih industrija na kojima sam radio ja i moj tim. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na moj YouTube kanal kako bi dobivali informacije o svim budućim epizodama koje ću objavljivati.